Istok, zapad, sjever, jug. 4 strane svijeta, 4 važna smjera. Istok, to sam ja. A ja zapad. A ja sjever. Drago mi je, ja sam jug. Mi smo 4 strane svijeta, istok, zapad, sjever i jug. 4 dobra prijatelja koji svima pokazuju smjer i put. Na istoku sunce izlazi, A na zapadu zalazi. Na sjeveru je hladno. Brrr. A na jugu toplo. Gdje je istok? Tko to zna? Tko ne zna, neka se rano ujutro probudi i pogleda prema suncu, jer istok je tamo gdje sunce izlazi. A gdje je zapad, znate li? Ako ne znate, pričekajte do zalaska sunca. Tamo gdje sunce zalazi, zapadna je strana. A gdje je sjever? Hladnoća. Ako se ne znate sami snaći, pokušajte pomoću mahovine ili zvijezde sjevernjače. A jug, tko ne zna, neka se uvijek sjeti da je jug na suprotnoj strani od sjevera. Kao i zapad od istoka. Istok, zapad, sjever, jug. 4 strane svijeta, 4 važna smjera. Ako želite na zimovanje, krenite na sjever. A ako želite na ljetovanje, krenite na jug. Istok, zapad, sjever, jug. I ako ste opet zaboravili i ne znate kamo krenuti, pomoći će vam pokazivač smjera. Kompas, kompas, on služi za orijentaciju, za snalaženje u prostoru. Istok, zapad, sjever i jug. Da nas nema, svi bi bili izgubljeni, ne bi se znali orijentirati. Zato uzmite kompas, kompas. Nadamo se, djeco, da ste zapamtili kako se mi strane svijeta zovemo. No za svaku sigurnost ponovit ćemo vam još jednom. Istok, zapad, sjever, jug. 4 strane svijeta. 4 važna smjera. Istok, zapad, sjever, jug. Ja ću sada na jug, prema moru, a vi pokušajte se orijentirati i odgovoriti na pitanje. U kojem dijelu Hrvatske živite? Istočnom, zapadnom, sjevernom ili južnom? Istok, zapad, sjever, jug.